Pa evo ovako, o, što je čudno kad čujem svoj glas. E, bez puno nekakvog velikog predstavljanja, e, svi smo mi u biti neko i nešto i nitko i ništa. Ali evo kao što ste vidjeli moje ime je Jelena Havelka, od nedavno Havelka Todorović. E, I ja sam dizajnerica interijera i ovdje sam da vam ukratko opišem e, moj put kako sam ja postala ono što jesam. Znači od prve ideje kad sam htjela postati dizajner pa sve do danas. Znači moram napomenuti znači da je o da sam uvijek od malena bila vrlo kreativna i znala sam koje, koji je moj put i šta želim biti. Međutim, kroz cijeli život me prati taj nekakav epitet da nisam normalna. Ti nešto nisi normalna, ti kako ti misliš ovo, pa ti si nerealna, živiš u oblacima i tako dalje. I znači tu je uvijek bilo zapravo ta, ta riječ realnost je meni uvijek bila strana zato što nikad nisam razumjela šta ona u biti znači, jer svi mi imamo svoju perspektivu i svi mi mislimo o realnosti kao nekakvoj drugačijoj ovaj, stvari. A, kada sam htjela otići na studiranje, znači da krenem u tog školovanje, htjela sam otići na studiranje na sudi dizajna pri Arhitektonskom fakultetu u Zagrebu i u toj cijeloj priči to je bilo jedno posljeratno doba, znači tu ljudi su bili tako ovaj, lošeg mentalnog stanja, nije si imala novaca i tako i dalje. I tako isto i moji roditelji u nekakvoj želji da me, za, da me zaštite su rekli, kućeš sine u taj Zagreb, pa mi nemamo novaca, pa mi nemamo nikakvog ministra da potkupimo, pa mi kak ćeš da ti tamo upisat, pa ne znam, gdje ćeš ti spavat, pa mi to ne možemo platiti i tako dalje. I u tom svemu kažu, pa šta ćeš sad na nekakav dizajn, ajde ti na engleski i njemački, tu ćeš lijepo ići na nekakva putovanja, samo malo šta je ovo, pa to je nekakav miš, Evo ga, znači sad ja kao putujem, zamišljam se da ja idem putujem svijeto i mislim si, pa dobro nije to tako lijep je to fakultet engleski i njemački i odem ja na prijemni, Bogu hvala ne prođem, fali mi dva boda iz njemačkog i to na usmenom. Moji svi tužni, ja sva presretna. I onda dođe odluka, ja idem u Zagreb, studirati ono što želim, pa makar spavala u šupi. I dobro, vide oni to je bespomoćan slučaj, šta će pusti oni mene, ja se pripremam i to se bude ovaj, onako ležerno pripremanje od godinu dana i odlučim se ja da odem na prijemni, dođem u Zagreb i sad ja tamo idem u taj Zagreb ispred velike fakulteta arhitektonskog štaču i vidim ja tamo ljubo. Šta je ovo, ljudi moji? Evo, moraš paziti, to tu nekakav miš. Evo ga, sličica. I ovak sam ja izgledala kad sam došla na, ovaj, na arhitekturu, a tamo mnoštvo nekakvih dizajnera, pa kosa na ljevo, kosa na desno, mape, ne znam, ja onako normalna siroća došla iz Osijeka, mislim si, bože, ja tu nešto znam, sjednemo i pisat prijemni i na pauzi ja se ovako prošetam i gledam, gledam, mislim si, ako ja ne prođem, pa niko neće. Znači, bila sam ovako, samo uvjerenje mi je poraslo kad sam vidjela šta sam ja napravila i šta su drugi napravili. Elem, ja sam diplomirala, ja sam upisala, pardon, ovaj, taj fakultet, bila sam 11. na rang listi i to sve skupa moji nisu mogli vjerovati, tata je naravno morao popita pa urin da se smiri, jer kako je to sad uopće moguće da sam ja tako koja nisam ekstremno nešto talentirana, jer mislim nisam imala sto crteža, kako on kaže, ovaj, dnevno, ja sam to uspjela ovako na jedan regularan i normalan način upisati. Uh, druga jedna anegdotica vezana uz taj fakultet, znači ja sam studirala, bila sam u top 10 studenata na godini i odlučila sam se prijaviti za državnu stipendiju. E sad, ja sam tada počela pisati nekakvu kaligrafiju, to smo imali neki predmet na fakultetu i piše me lijepo tu kovertu uh, sa novim pismo i tako to sve. Izgleda moj brat, i, i ovako, ovako, ako izgleda. Čekajte da ja javamo i on umire od smijeha i kaže, šta je, kaže, pa ne misliš da ćeš dobiti stipendiju, valda kaže to što ti piše tim krasopisom, ha, ha, kaže, pa ko će ovdje tebi dati stipendiju, kaže, jel ti misliš da ti možeš dobiti državnu stipendiju zato što je lijepa koverta i tako dalje, ispere i on meni mozak, dobro, ja na to zaboravim. Prođe nekoliko mjeseci, ja prolazim pored referade i sjeća se na referadi, ovako piše Jelena Havelka, 2800 kuna, podvučeno sa fluorescentnom bojom. Mislim, si 2800 kuna, pa kako ću ja to platiti? Pa šta sam ja to? Pa zašto nisam? Šta? Uđem u referadu, dobar dan, kakve ja to novce dugujem. Pa kaže, pa di si ti, ženo? Kaže, pa svi su već pokupili svoju stipendiju. Paže, pa kaže, a kakvu stipendiju? Pa, pa državnu. Kaže, a pa, kakvu državnu? Pa kaže, dobila si stipendiju, ženo, evo četiri već stipendije te čekaju, nisi ih pokupila. E, aj, šta ću sad ja s tolkim novcima, majko? Kuda idem? Berlin. I ostvaruje se sad taj moj put, znači ja prvi put odlazim u Berlin. I tu su sad krenula serija putovanja, do danas sam obišla pola svijeta, Oču reći nisam morala ići na engleski i njemački da bi ja sad negdje putovala. E, znači, to je recimo što se tiče, ovaj, ups, sad, pardon, smo ovdje, što se tiče tog dijela, znači, visokog obrazovanja u, u Zagrebu, ja sam diplomirala, imala sam e, diploms, obranu magisterija koja je u toj generaciji jedina sam dobila ocjenu 5.0 za obranu ovaj, svog magister, mog, diplomskog grada i to je sve tako divno prošlo. Nakon toga, Zaposlila sam ste jedan drugi treći posao i javila mi se stala stara potreba da odem u London u koji sam uvijek htjela otići ovaj daljnje studiranje i kako sam se ja već počela baviti sa ovaj dizajnom interijera nađem taj fakultet to jedno godinu dana trajao taj cijeli proces potrage koji fakultet je dobar koja će tu biti moguća stipendija i tako dalje i odlučila sam se da to sve radim naravno ovaj put u tajnosti zašto u tajnosti zato što kada imam nekakav uh, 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 veliku želju, uh, ne želim da budem bombardirana sa nekim realnim, racionalnim mislima, sa nekakvim uh, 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 utjecajima koji mogu utjecat na mene, uh, da se ja povučem. Stoga toga nisam to nikom rekla, osim naravno par ljudi koji su sa mnom radili, najbolje prijateljice i tako. Pripremala sam se i naravno da sam slagala da idem u London, i otišla sam u London i rekla sam mojima, e, eh, idem sad u London, malo turistički, ja nisam otišla turistički, nego sam u, tolkom, uh, u tolkoj želji, u tolkom strahu da slučajno poštar ne bi nešto krivo odnio. Ja sam htjela se uvjeriti da sama odnesem te papire, dođem na fakultet, jesu to ti papiri, vi ste uzeli, jeste, hvala, ja sam vidjela, doviđenja. To sam odradila, vratila, se šutila. Prošlo je neko vrijeme, došla sam na posao, došla sam, ovaj, uh, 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 sišla sam, sjećam se, poštanski sandučiš da otvoriti i došlo je pismo, jedna velika debela koverta koja aludirala na pozitivan odgovor pošto je debela, jel međutim nisam imala snage da ja to sama otvorim. I onda sam došla na posao i kolegi sam dala svoj ovaj, kovertu i rekla čitaj, čitaj i kolega koji tu negdje me sluša, vjerojatno se prisjeća tog trenutka, draga jelena, zadovoljstvo nam je obavijestiti vas da ste primljeni na postdiplomski u Londonu. Znači, otprilike to ovako izgledalo, to su svi padali u nesvjesne. E, sad je tu došao trenutak da ja saopćim mojoj obitelji. Naravno, prvo zovem svoju majku, di si mama, u presu s prijateljicom, čeka i dolazi Jelena, Jeger, sve. Upisala sam se u Londona postdiplomski. Kakav postdiplomski? Pa u London, mama, idem u Londona postdiplomski. Kaže, mama, pa! Kaže kakav, kako ćeš ti u poziv, kakav London, ko će ti platiti, kako ćeš ti tamo ići? Mislim to je bio urnebes. Znači, ovaj uglavnom je to sve skupa bio kaos i onda sam shvatila da dobro da to nikom nisam ranije rekla jer to ne bi dobro završilo. Znači, to smo odradili. E sad treba odraditi drugi korak, a taj drugi korak je u principu bio da ja dobijem stipendiju koja pokriva apsolutno sve znači stipendija koja pokriva smještaj, troškove školarine, životni trošak znači povratne karte i tako dalje. Prijavila sam se i NATO i jedan dan dok sam šetala dravom, sretnem isto tako prijatelje i prijateljicu i sad, pa jeco, so, kako? Kažem, ja pa ne idem ja u London, pa jesi dobila stipendiju, pa nisam sad ću dobiti. Pa kako misliš sad ću dobiti? Pa reko, sad to, to moj životni put ide tamo, ja sad to ne mogu ne dobiti tu stipendiju. I ovaj opet naravno umira od smijeha, ne može vjerovati, kaže, pa ti nisi normalna. Ja umiram od smijeha njemu, kažem, pa ja ne mogu vjerovat da ti meni ne vjerovat da ja sad to neću dobiti. I mi se tako jedno drugom smijemo. I šta se dogodi, jave mi odobrena su sredstva, vi ste odobrani jedna od sedam koja je dobila tu full stipendiju, idete u London. I to je sad ta priča sa Londonom jako lijepo završila. Naravno to je bilo jako puno truda, izuzetno puno ovaj, truda studiranja, učenja i od svega je zapravo e, e, meni osobno najviše značila ta životna škola koja me otvorila i mislim da svatko svatko znači, treba pokušati što više inače u životu putovati vidjeti razne kulture i ljude jer to izuzetno obogaćuje čovjeka daje mu novu perspektivu i to se sve reflektira ne samo na osobni razvoj nego i na ovaj, profesionalni razvoj ovo je moj profesor voditelj studija u londonu znači to je sad i taj sav magister isto završio i znači to je jedna, jedna priča kako sam ja krenila u taj dio, kako se to sve odigralo i u, u tom smislu školovanja. Na toj obrani diplom magistarskog rada, radila sam, ovo ću vam samo ukratko ovaj, pokazati, ovo bio je jedan od najboljih radova tada u generaciji, radila sam na interijeru zapravo cijeli, za jednom konceptualnom ovaj, dizajnu koji se odnosio na, na jednu zatvorenu sredinu koja je, trebala, koja je, trebala, služiti za holističko liječenje. Znači, to je na kraju rezultiralo da na prvim e, jahtu i tada sam se ja još nadala da će možda neki šejik doći ovako otkupiti taj projekt, pa ćemo mi raziti, pa ću ja biti neka slavna, bogata i tako dalje. Međutim, to je sad još uvijek to sve na nekom mom kompjuteru i možda na negdje na webu. Ovaj, znači to je sad taj dio ovaj, školovanja gdje želim poručiti da je izuzetno bitno znači poanta ovog svega da kažem da je izuzetno bitno da ljudi imaju tu svoju viziju da se toga drže i da ne posustaju zbog nekakvih realnih i racionalnih razloga zbog dobronamjernih savjeta i tako dalje pogotovo poruka roditeljima ili budućim roditeljima znači ako dijete ima ima nekakav drive, ima motiv, želi to, želi to, jednostavno da kažem, isfurat taj put. Treba, treba, jednostavno biti ta podrška i ne u startu nekome odrezati noge, ne jednostavno pustiti pa da proba, pa da vidimo gdje, će to, gdje, se, sve to može odnijeti. Imam, ovaj, u životu sam imala situaciju da sam utjecala jako na jednu majku od, od, od jedne djevojke koja je htjela studirati taj fakultet ona je pravnica i rekla je, pa kuće, ona šta će na neki dizajn, kako će ona živjeti od nekakvog crtkanja, pa daj bolje nek ide na pravo, nek bude advokat i tako dalje. Budući da to djete bilo izuzetno talentirano, ovaj, ja sam nekako sa tom gospođom razgovarala, uvjerila ju, pripremila sam tu djevojku i ona je dan danas vrlo uspješna i nagrađivana dizajnerica, a ta mama mene, kad god me vidi zove Anđele moje. Znači, to je... To je, znači, taj dio školovanja. E sad, znači, taj isti princip me nekako, da kažem, slijedi u, u poslovnom dijelu. Znači, ja ću vama sad, e, da ne pretvorim ovo neko predavanje o interijerima, znači, samo pokazat na ovaj, par primjera o čemu, o, o čemu govorim. Znači, ovo je jedan interijer za klijenta koji isto tako puno puta meni rekao da nisam normalna i ovaj... E, i recimo za ovaj dio, ovo je master bathroom kod njega u, u, u kući, na toj, na toj poziciji stare ovaj, kuće je bila spavača soba. Ja sam sad to pregledala te tlocrte, razmišljam i kažem, vidi, znači ovo ćemo prebaciti, na, tu ćemo napraviti veliku kupaonu da vama nije u tolikoj kući kupaona na lošoj poziciji, bez dnevnog svijeta i tako dalje. Ti nisi normalna, pa to se ne može napraviti. Pa ovo pa ono, drugi dan. To je genijalno. I, ele, mi to tako napravimo, ovo se odradi i hoću reći od prvog nekakvog stava da e, je to nemoguće, da se to ne može napraviti, da, da ne znam, neko nije normalan što ima takvu ideju do toga da je prošle godine ovaj projekt nagrađen a, zapravo uvršten u finaliste na sedmom mjestu na svjetskom natječaju u Nosa Awards kao što ste u početku čuli. Uh, drugi, uh, drugi dio je, na primjer, uh, ovo je moj stančić. Kad sam ga kupovala, uh, naravno da to nije tako izgledalo, uh, kupila sam ga u principu zbog, zbog ove terase i ovo je sve razmješteno, polupano i tako dalje. Kupila sam ga zbog uh, potencijala ove terase. Isto tako je bilo ti nisi normalna, zašto ćeš kupovati taj stan, pa ti za toliku terasu možeš kupiti još jednu sobu, pa kućeš lupatku, pa ti se ponašaš kao pijani milijarder i tako dalje. Na kraju opet sad taj interijer je o, o, trenutno na natječaju, zapravo ne natječaj, nego je objavljen u ovom časopisu DND iz jutarnjeg lista. Iako neko nije glasovao, još uvijek to danas može, tako da ovaj, ovo je ako self-reklama, ali hoću reći. Znači, i to isto je dobilo nekakvu potvrdu baš iz tog mog nastavanja da ja to nešto odradim, što su drugi rekli da to možda ne treba ili nije najpametnije da se napravi. Sad se pitate otkud sad ovi svečenici, ali vjerojatno kako ste već i čuli, znači, opet je to jedan, jedan dio u mom životu koji mi je vrlo bitan i vrlo se rado ovaj, toga prisjetim. A uh, uh, to je taj da, recimo, da me neko sad rekao, da vas neko pita, kaže, uh, šta misliš ti ćeš sad raditi u životu nešto za papu? bi rekla, vjerojatno pa taj nije normalan, šta bi ja sad mogla za papu napraviti. Ali evo, opet i tu se pojavila nekakva prilika, mogućnost i tako dalje. Tako da sam o, prilikom posjete ovoga Ivana Pavla II. imala priliku raditi o, kompletan dizajn svih odora za o, sve Svećenike koji su bili sudionici u, u tom, o, o, u toj procesiji. I naravno, ovaj, tu je bila znači, ova sad ne znam to naštima, to glavno da pokažem, ovo je bilo za svećenike, za džakone i ono je e, e, odora, cijela kompletna odora koja je ručno rađena za papu i to danas stoji negdje u tom Vatikanskom muzeju, kako kažu. I ovo je moja poruka za kraj, znači slijedite svoje srce, mislim da je vrlo važno da imate uvijek svoju viziju, ali pri tome da e, budete e, sretni i zahvalni na onom što imate u ovom trenutku, da je to osnova, ali bez vizije vaše želje, nemojte se pokolebati i nemojte puno e, razmišljati o nekim stvarima racionalno, nemojte puno kalkulirati, slijedite ono što vam tu i mislim da će to sve biti OK. Hvala vam lijepa.